Mago Dagnjer, nema čovjeka na svijetu koji bi tvrdio da sat može nastati slučajno. Tako je vidljiv pečat što ga je tom proizvodu utisnuo u rad. Umski pečat je baš tako još bolje vidljiv na izrazitim vrhovitim tvorbama u prirodi. I da bi nastale takove tvorbe po čistom povezivanju, to nije samo nevjerovatno, to je nemoguće. Slijepo miješanje tvarnih dijelova može ih, kad se vrši dovoljno dugo, mora dovesti do svih sastava i sveza koje su uz takve uvjete uopće moguće. Džepni sat i svrhovita tvorba uopće na takav način ne mogu nastati jer je za njih potreban još jedan uzrok, spoznaja i htijenja. 10:37. Značajka svemira kao svrhovito uređena vodi do boginje, beskonačno mudra. Druge značajke svemira, odnosno bića, u njemu vode do ostalih boginjenih svojstava. Darwinistički orijentirani evolucionisti tumače razvoj života slučajnim preoblikovanjem elementarnih spojeva, koja su preoblikovana u borbi za opstanak živim bićima korista, odnosno šteta. Konačni rezultat tih preoblikovanja jesu današnja živa bića. Tako je bez svake svrhovitosti u živoj prirodi održalo se ono što se najbolje prilagodilo postojećim okolnostima u svemiru. Takvo tumačenje, međutim, odbacujući svrhovitost, drugim riječima isto priznaje. Izrazi naime borba za opstanak, korisna svojstva, odgovarajuća mutacija i tome slično, svi ti izrazi u stvari znači svrhovitost. Janžeković s pravom primjećuje ovo. Za svoj se opstanak živa bića doslovno bore. Mokra krpa nimalo se ne odupire sušenju. Njeno isparavanje je upravno razmjerno njenim učincima izvanjskih faktora. Sušnim učincima izvanjskih faktora. I kad bismo je neprodušno zatvorili, ta promjena za nju ne bi bila ni ugodna ni neugodna. Ni korisna ni štetna, jer svojom vlažnošću ne nasljeđuje nikakvu svrhovitost. Za biljku, međutim, blaga je doista od značenja. Zato se na svoj način bori za nju. Ako bi pri razvoju života odlučivala samo slučajna mutacija i čisto pasivna, neaktivna, svrhovita borba za opstanak, te ako u njemu razvoju ne bi bilo težnje da se održi i napreduje, što je samo drugi naziv za svrhovitost, već davno bi se zadnja gljivica i zadnji virusi raspali u prabića, od prvine. Svoje sastavne elemente koji su u borbi za opstanak najbolje opremljeni, jer su uopće neuništivi. Ta dva faktora, međutim, tumače raspad, a ne razvoj. Napredak. Vrsta koja
se polako od pokoljenja do pokoljenja razvijaju korisne tvorbe, uopće nije u boljem, nego u lošijem polju. Organ je koristan koji je dovršen, a dokle se razvija štetan, jer ruši dosadašnju ravnotežu i živo biće na mjestima gdje mu se takva novotvorba razvija, čini osjetljivim i ranjivim. Dojenče koje dobiva prve zube u momentima je posve bolesno. Po naučnom razvoju morala je vrsta preživjeti tako bolesno stanje tisućljeća godina prije nego su zubi probili desni i postali upotrebljivi. Slijepa borba za opstanak bez svrhovitog životnog nagona eliminirala bi evolvirajuća bića. 1B39S. Slučajno mutacijama nije moguće tumačiti razvoj živih bića, jer mutacija kad se već događa, događa se uvijek na svrhovito podešenoj organskoj cjelini. Nema mutacija bez organiziranog živog subjekta. Tu je uvijek vrsta muke, vrsta ribe, vrsta biljke i tako dalje koja vrši mutaciju i selekciju. Kad organizam u toku razvoja vrši mutaciju, ne radi se to o bilo kakvim promjenama, nego kvalitativnom sređenom događanju. Organizam nikad ne predstavlja tek sumu bioloških slučajnosti, nego uvijek specifičnu cjelinu. Evolutivno značajna promjena uvijek su cjelinsko konstruktivni procesi, dijelom specijalizacije u odnosu na okolinu i dijelom uzdignuće organizacionog nivoa. Kao primjer za trihida, nazvan Weberov aparat, koji tim jeguljama služi kao hidrostatički organ za prenošenje kolebanja pritiska plivaćeg mjehura na organ za ravnotežu, koji se na nastajanje Weberovog aparata moglo očekivati jedan put. U jednoj milijardi slučajeva. Ali kod toga smo napravili dvije pretpostavke. Prvo, da svi geni istovremeno izvršite mutaciju i drugo, da je pod 10 mogućnosti svakog. Što opet je pomada? Pa moraš ti da to moraš mi ih. Moraš mi ih.